Zagrljaj u pokretu, kako igrati na veseljima. Naučite kako igrati na laganu muziku, brzu muziku, valcer, polku, kako igrati zetsko kolo, narodno kolo, crnogorsko oro, šot. Kako igrati slobodno, freestyle, pop krug, Montenegro style, knjiga i video već sada u svim velikim školama plesa EXIU prostora i narudžbom preko maila.